Na samom početku želim da vam postavim pitanje koji biste skin od ova dva odabrali, brzo mi dole u komentarima napišite. A danas Impe i Šone igraju Brawl Starsa i ima da bude jedno veliko ludilo. Impe, gdje si ti, kako je, šta ima? E, evo me, slušam, ja govori. Šta ima? Evo ništa, šta ima, ko tebe je zdoba? A, nije to, nisam to htio reći. Ljudi, lajkujte video, braćo, slušajte me ovako sad. Znači, pazi, Impe, jes vidio ova dva nova skina u šopu, da mi reci? Ej, ima jedan isti ti, Impe, ovaj Poop Spike. Da misliš one koji je, znači, za mene skin, znači. Pa, vidi, ja mislim da je realno Spike za tebe, ali brutalan je skin, znači, i Poop Spike je i ovaj El Primo, mislim, El Baby Shark je, znači, brutalan skin, tako da ljudi moji, ako bude ovaj video imao 7000 lajkova, kupujem skin koji vi kažete dole u komentarima, tako da komentarište, a ja bi iskreno prije uzeo ovog El Prima, Impe. Nekako je drugačiji skin od svih ostalih skinova, a? Vidi, ja ne znam, jesi probao? Pa nisam, ali ajde da probam, ajde prvo ću, ajde kasnije, može kasnije, ljudi moji. Koji je skin i da se odlučimo kojeg ću uzeti, Šone, kojeg ću uzeti. Eto ljudi, pošteno odlučujete i za mene i za njeg, a sad idemo jedan duo show, da vam čisto reda reći, jao majmune, koga sam ja uzeo, konju jedan. Zaboravio da ne igramo ranked, nego, jao ljudi moji, nema veze, idemo. Pa ćemo da vidi, koliko maš sa Ešom? Koga si ti uzeo? Fang. A Fang, aaa. Ja, sa Ešom malo slabo nešto, brate, skroz slabo. Ne, pa dobro, onda laga nije. Ajde, uzmijemo ove kutiješte ovdje, odmah nasredi, mislim nasredi dođe. Vidi ovo, oho, Impe! Pogin ćemo, buraz, pogide, ja lov. Aj, bježi! Odmah. Ma, bravo, buraz, bravo, Rompo, ti sprejak si. Čekaj, koji ti upgrade u pitanju? Oho, sedmica. Op, nemoj sam da poginim. Ja poginujem, ja sam majmun 100%, izgubi sve gemove, ali nema veze, evo Impe će sam da završi, idi završtam, oj, halo, krušte 2 kutije, ostaje meni ta 2 gema, eto ljudskim ja igram, brato, ne veze, dobro, aj hvala, ima mult, čekaj, ja sam zaboravio što ovo multa radi. A, skontuo sam, evo ga, nađoše ga ovi minioni. Dobro je, vidi ovo, da mi ostavi barem jedan kill, majmune. Halo. Vidi majmune, nijedan kill mi nije ostavio, ljudima, sve mi je pokru. 7 killova ovaj imao. Ali što je najjačije, nisam je toliko bio loš sa damage-om, ja imao 16.000, ti koliko si imao. Dobro, ne, vezi, ljudi moji, odmah je tu pobjeda, hoćemo sad testirati ovaj skin neki, ha? Ja sam za to. Kakav drop? Aha, star drop, dobro, vidi ovako, ja bi prvo da testiram, ajde Poop Spike, znači ljudi u ovom pempas, ovo ono, znači ajde da vidimo neko žešće ludlo, idemo da vidimo da li ovaj skin valja ili ne valja, ja kontam da valja, nekako je baš drugačiji skin. Ja bi rekao da ne valja, ali hajde. Što? Pa dobro vidi, mislim, ja mislim da je skin, znači, ja mislim da je to govno od skina. Pa i ja mislim, Impe, znači pa, o Impe, halo. Pa buraz vidi ovo, ima baca ona čuda bolan, ono što očepljava već je šolju, razumiješ? A daj da vidimo kakva je ulta i ne mogu da sjetim, ljudi moji, kako se zove ovo čudo. Znate li ljudi kako se to zove? Jo Impe, kad baciš ultu ide već je šolja, a uuu buraz. Ja bolan, znaš koliko brutalna stvar, znači ja ne mogu da vjerujem. Op, ajmo dalje, ajmo samo hrabro, braćo moja, vidite i sami kako ide, dobro, dosta, ja mislim da je stvarno dosta, možda i previše testiranje ovog skina. Jesi ti testirao taj skin? Nisam još, ali ne vezi, ja ću kasnije da vidim. Aha, dobro, ja ću da uzmem sad, ajde da probamo i ovog međeda i jednu čisto reda radi, znači ovaj El Primo, pa s El Primom da testiram ovaj skin. Znači, buraz, vidi, pa sad ću majmune stan da vidim što je, kako je, gdje je, kako je, šta ima, ja molim, ne znam šta priča. Ti meni da, halo. O ljudi, dobar i ovaj skin. Tako je ljudi, gledajte svaki sekund, svaki dijelić ovog videa kako biste znali, znači, ovaj taj tajni kod da pronađete. Impe, ne znam, buraz, stvarno jak je skin od Spike-a, ali ja priuzno El Prima. Znači, od El Prima mi je skin totalno drugačiji. Toliko dobar. Toliko moćan da ti ja objasnem, Bog daj ovamo da se ultamo, past ovo ljudi. Bam, ma druže, prejako, ali idemo mi sad ponovo na neke partije, na neke zezancije da se igramo. Impe, halo, šta si ti da mi pokažeš? Skin moj, gledaj. Koji skin? A, stani, nije taj. Mi budale je balan. Evo ovaj. Čekaj, sad ja ušao da uzmem brawlera. O, dobar skin čovječi. E, dobar skin. Nisam igrao s ovom nikad žot, hajde da probam. Nisi, kako nisi igrao 114 trofeja imaš, koga ti laži? Malo davno nekad kad sam jednom. Ja ljudi moji. Ja mislim da ona ne može 3 puta pucat, nek sam jednom. Samo jednom, dobro, sad ćemo da vidimo, iskreno i ja sam malo zaboravio, ali nema veze. Znači, realno ljudi, mi imamo jedno 5-6 brawlera sa kojim konstantno igramo i iste te brawlere vrtimo i u rankedu i ovako u ovim regularnim partijama. Odmah Jesse da ubijemo odmah. O, brate, ja sam loš sa Fangom. Ja sam zaboravio da sam Fanga kupio u jednom od prostih videa. Stan impe. Halo, ja odmah ovdje ovaj gem, mislim ovu kutiju. Umrao sam. Vidim. Donio sam ti, donio. Šta si mi donio, Popin? 3, bolan. Pa kako 3, ja jednu uzeo, majmune jedan. 2 sam ti. Pa dobro, sad 2 ja, okej, nema veze. Pa gledam buševe. Oho, evo ga ovdje, gledaj sad ovu, op. Dobro, ja moram na daljinu s ovom. Pa ja moram na daljinu dok kultu ne dobijem im. Jel barem malo gemova da sa... Odvam, evo free kill. Free kill, ajde, ja šta jeba, free kill. Ajde, drž ga s ove strane, buraz. Ništa on. Poginuo sam, bježi, pa šta radiš ti, buraz? Bježi, pa ti ješ kriv. Što sam ja opet ja kriv, ljudi moji. Pa rekao sam, idi na njeg tamo. Ne, pa buraz, da sačekamo, da ne damo mu, da promakni im. Da li da napadnim? Uđe što napada, ba im. Čekam tebe. Sad ga. Jaj, promašim. Dobro je bila, šuti. Evo, uzeo sam gem. Šuti, uzeo sam gem, bjež nazad. O, impe, onaj 8 ima. Nemoj se s njim igra, buraz. Op. Hajde još. Ja sam mrtav. Kako sam se izvukao, mila moja majko. Impe 4 tima, 3 tima su živa. Te ubijaj ovo. Uopće nas na kraju ovo čudo. Oj, šta je ovo, brate moj? Op, daj vama, sam da ultu ja dobijem, brate, pa ćemo se čuti. Bjež ti. Slušaj, mi ovdje ako budemo drugi, bit će bomba, brat. Ma, ako bude, ja ne znam što sam uzeo ovu. Ma i ja sam loš poprilično sa ovim. Ohoho. To, drž ga, molim te, drž ga. Sad. Bravo, bola, pa to, pa mi smo pobjedili, ne znam ni kako smo pobjedili. Ja 0 kilova imao. Ja sam i dobar bio. Tišina ljudi, ovo je znači katastrofa. Ma nisam impe, 0. Slušaj, ja u 2 nisam napravio 30.000 damage-a, ali to ne znači da sad nećemo, znači mislim da sad neću, ajde startuj rankeda. Ja možda rankeda je. Ajmo još jedno da se zagrijemo u duš, ovu down pound na ranked. Aha, misliš, a? Da li će valjati? Koga da uzmem, buraz? Daj onda... Pa ja to, nekog malo sa više trofeja. Možda, joj ne znam, koja je mapa možda najviše za ovu? Mapa ti je... Da li Edgara da uzmem? Ne znam šta bih rekao, mogo bi Edgara. Gdje je Edgar? Jes to, sam da ga nađem. Evo ga ljudi moji, tu je Edgar. Ne mogu im pe odmah prić, kako ću odmah prić, moram sačkat ultu, buraz, pa tek onda da priđem pa da nešto uradim i da vi lajkujete video, stvar, nemojte zezat, znači ajmo lagano. Pomoć te odavde, brate, da uzmeš. Može, buraz, može. Može, joj, imali smo i dole kutiju. Joj, svi idu na centar, brate. Uzmaj, nema. Ao, evo, Edgar, novi došao, uzimaj, vidi ga gdje on, pomoće on meni viče. Gledajte vi ljudi, ti pomogu, ne daj ti bože niko. Vjeruj mi da jesam. Ajde, četir, nemoj impe, molim te, pogin. Nemoj... Dobro, ajde, možeš ti njeg. Ajde. Sad uzmaj ovo. Sad. To. Uzmaj samo kutije. To. Odmah. Oj, upćeo mene impe. Ma gotov je. Misliš? Ajde, ubij ga. Ma to je to. Ajde ti. Dobro, ja sam ga, sačekao sam ga. Znači, ko da sam znao kad ću spes pritisnuti. Evo dole kutija. Ja ne znam što on mene, brat, ganjao je. Ne znam, nije, ali hvala mu, znači, nek te je ganjao. Mislim, što je najgore impe, njegov teammate je živ, buraz. Čekaj, sačekaj, ostav to, nemoj uzmaj. Ostavit ću ja, ništa. Uzimaj, ubijaj ga. To, ma to, majstore. A, druže, kad sve moram, sam. Uzmi ku F-gemove, budalo. Šuti, bola, impe, ako poginjem rad tebe. 1-0, to je to. Dobro, ajde sad. Odi vamo, moj imp. Pazi, ona, ako ima ultu, mi smo banani. Bravo! Ajde, malo vam fali do ulte, buraz. To je to, ubio sam je. Od vam. Op. Op, mrtav je on. Gledaj ovo šta radi. To je to, ma bravo, bola, ma bravo. Šta ti radiš? Dobro si ovu stvarno si izvuku, ali jedan kill, a ja 3. Hvala li. Šutim, ajde, udes $1000 gore, razumiješ, ne vezi. Ljudi, ovo je i više nego odlično, a sad je vrijeme za ranked partiju. Čekaj, vrijeme je za star drop. Mythic impe, Mythic star drop. Legendary, legendary star drop. Opa, impe. Ljudi, braćo! Sad ćemo da vidimo. Hashtag legendary. To je to, čuli ste ga, braćo. Znači, nema laž, nema prevari i... Star power zatika impeja da bi. Aj, dobro, vid, bolje išta nego ništa. Šta je, Belan, dobro? Pa gdje, kakav problem? Daj, ba impe. Gdje prebac na ranke, znači ja ne mogu da vidim. Ja ne mogu da vidim. Ajde, prebac na ranke, da kao nju jedan, da igramo ranke partiju, razumiješ? To je došao da on impe. Halo. Evo ga, nemoj galot na mene. Ajde, ajde, polako, braćo, šta je tu je? Šta je tu je, vidite, iskreno opet ja sam zadovoljan. Tik je prejak problem impe. Šta nego druže, tik je brutal. Znači, legendary star, drop, ovo, ono. Dobro, pa i dobro, hajst. E vidiš, za ovu mapu bio realno bio dobar tik, ali mi nije upgradealo. Ide, Piper, ako ti prvi pikaš, ali nećeš. Ma kakvi to, idemo... Koga da ja banujem? Ma džaba tebi, znači Burac, koga da ja banujem ovdje impe? Broka ću ja banovat, a? Ja ću Jesse je banovat. Vidi, Broka, Colta ili Krova, koga da banujem? Ajde brzo, a? Colta. O, gdje je Colta? Dok ja nađem Colta, ja ću banovat Broka. 2, 1! Ma gotovo, ide Brok na ban. O što hoćeš? Vidim, Piper mi je banovat. Pa logično, pa šta si mislio da će je ostaviti, jel? Joj, aj što je Piper banovana. Znači, nego je i Jesse banovan. Jao, impe, nama je najbolji da neko izađe ovdje, ljudi. Colta ću ja, brate, uzeti tako. Koga? Colta? Misliš? Joj, ja mislim da nećeš biti zadovoljan, nije nešto upgradeovan. Koga da ja uzmem, Boraz, da ti me da reci? Ti uzmi... Brzo? Hoćeš, ne znam. Ovaj mene Edgara predlaže, pa i on je izgorio. Znači, pazite ljudi, mape, on mene Edgara predlaže. Gdje ću ja sa Edgarom pobjeći? Ne vem gdje. Mogu bi ja uzeti Bulla ubica ovim. Halo, Bolan, pa gledaj Bull, Colette, Rico. Imam dva ova. Jel' ovo Colette? Jest, ovo je Colette. Colt, Attacks and Bullets are... Čuješ da te pitam ja nešto ljudima, on čita, ali nešto čita. Jel' ovo Colette ovaj kod njih? Ma nešto, braćo, ne mogu da vjerujem. Ma može, brat, moj... A predložio ti, jel' on to? Predložio, brat. Jel' ono Colette kod njih, pitam te 5. put, 15. put. Jeste. Nešta ljudi, ajmo braćo, idemo dalje na igru. Nema, ovo je počeo često raditi, poslije vrijeme počeo je nervirati. Joj, ja uzeo tu, ajmo, gotovo ljudi, gotovo braćo. Op, ali vidiš ja... Op, odvamim. Jao, brat, op, dobro. Evo, ubiću i ovog, ajde. To, pa normalno kad ja sve ubijam, Buraz. Dobre, Buraz, ovo, ako pobjedimo, pobjedili smo zahvaljujući meni. Znači, kako sam ovo odradio ljudima, jeste vidjeli ovu taktiku vam? Malo se igrate s njima vam tam. Moja ulta je dobra za bježanje, realno. Sad što sam bježao sam. Što je brzo ovako? On tu lov, ne znam, nija, brat, pitaj ga. Provjeri, pazi Bull ovamo, halo. Ubijte Bulla, braću. Ubit ću ja Bulla, brata, ali ima i sredama. Op, dobro. Ne mogu daj, ne možeš ubiti. Dobro, ništa, sve u redu, ne mogu ga vrijeđaš. Šta vrijeđaš ljude, majmune jedan? To. Bravo. Jesi ovo ti stultom zid zeznuo? Ne znam, ovaj. Vidi, brata. Hajde sad, hajde ubij ga šone. Ma to, majstre, prođuš je dvojica. Ne, vezi, ja idem ovamo da im srušim ovo im. Vi ćete njih ubiti, hoćete ali uče. Ne mogu da vjeruj. Pa Buraz, mislio sam da ćete ih ubiti, reko imate ih. Ne, ništa. Aj, možemo ovu izvući, brate. Nisu ovu neki health. Bravo, ja sam poginuo. Ubi ga! O, ne može, Bull prejak. Bravo. Joj, a ja sve kontam ti uzao Spajka. Sam igram, brate, sam igram. Šta, Bolan, sam igraš međede jedan? Šta sam igraš, Bolan? Ljudi, čujete li bio? Kako, trojica je bila su dvojica prošla. Vi treba da se oživite i da odbranite. Možda sa hyperchargeovima. Eno, odkud sam ja znao da oni imaju hypercharge, Buraz. Nemoš to tako, moraš biti oprezan. Što ne vjeruj ti meni. Šuti, bješ desno tamo i ne progovaraj, Bolan. Šuti, Buraz. Op, ja sam poginuo ovdje. Ne možeš, pa ne mogu ja, pa ne možeš, majmune, protiv Rika. Ne znam kako sam ga malo prije samo ubio, to mi je jasno. Evo ovog ću da ubijem, ovog, eto, to je to. Ajde sad. Evo ja rušim, ajde, ajde. Ajde, ajde, evo Colt ulto, ajde, ajde. Evo pomažem ti tu. Moram Bulla ubiti. Op. Dobro, ja sam poginuo, možeš ti tu. Bull je tvoj. Ajde, Impe. Bull je tvoj, bravo, samo se čuvaj oni ako budu imali hypercharge, Impe, mi smo u banani. Dobro. Šta bolan, dobro, G, dobro, kako, dobro, evo ovog ubijam. Op, možda i ne ubijam. Ipak ga nisam ubio, ljudi, loše, ulto me. Ukinuo sam baš puno, ali... Ne možeš, brat. Jak su, što jes, brat. Bravo, bravo, Šone, bravo, Šone. Samo spas da ovaj Bull ne ulta. Bravo, Colt. Čeka, čeka, op. Evo ovog sam ubio, mene je ovaj ubio, ali imate ih. Hajde, ja ću bran sred. Samo pucaj tu. Evo, bacio sam ultu. Evo ovog ja ubijam, ništa, ništa ti. Ubio ga. To je to. Ostalo im je 16%, Bull prolazi desno. Šut. Mora se ovaj Rico kroz sredu. Rico kroz sredu ide sa Colette. Sreda obojica. Ne, nema vezi, kako nema vezi. Dobro, jednog sam ubio. To je to, ubio sam ja ovog, ajde sad. Ajmo sad. Ma možemo mi ovo dobiti, baš možemo. Prošao sredu, idu svi kroz sredu, svi. O. Ništa, sam bran imamo i, brat. Ajaj. Op, dobro, ne moš ti Colette, brate moj, i ovaj Colt naš mogo je malo bolji da igra. Znači, brato, fula na pravcu sve. Samo bran. Sad su oni odvojili, Impe. Ubio sam ovog, sreda, Colt, lijevo, Bull. Bravo, majstori. Ajde, samo malo da im opcamo tamo, Impe. Znači imamo ih, brate, sam pazi Colt sa ultom. Impe se previše skoncentrisuo, ljudi. Ne mogu da pričam, iskreno. A vidi, mi kad manje pričali, buraz mi bolje igrali, to definitivno. Ali pobjedili smo ovu. Ovu smo pobjedili, ljudi, nekako smo dobili. Oho, šut, nikad ne stavi prerano. Super je ispalo, odlično, ljudi, 1-1. I prvu smo mogli pobjeti, sam da smo se malo... Mogli, ali nema veze, sad ćemo da vidimo od ovih, sad sve zavisi, Impe. Ovdje jel smo pobjedili ili smo izgubili, buraz, nema treći. Logično. Ajmo sad. Ali Bull je 3 gold, bogam, gold 3, tako. Dobro, vidi, zeznuli su svakako. Ajde sad, fino. Ma ne vezi, ko je puku? Aha, misliš opcu? Aha. Ništa ti, sve u Impe, mene ubi Colt. Tu mene Colt, Colette. Prošli, Impe, lijevo i desno, mislim ono, lijevo i sred. Ne znam. Evo Bull, ruši. Evo ja malo rušim. To, eto i mene idem. Op. Evo rušim i ja malo. Op. Mene Bull ganja. Ali dobro, mislim da ću ga ubit. Bacio sam ultu. Šut. Evo ja se igram ovdje. Odi vamo, bolan. Dobre. Ajde, Bull je lov, pazi, Bull prođe, op, bravo, drži ih sad. Samo da ovaj ulta, bravo, ne znaju sad šta će, ajde. Zato ti čutiš majmune jedan. Odlično ovo ispalo, odlično je ovo ispalo, prolazi svi. 19 helta imaju još. Sad ako ne izgubimo, samo bran, bravo. Jel moguće, vidi ovo, molim. Ne, bože, ooj, brate moj. Impe, gotovi smo mi ovdje. Bravo! Evo ga, bravo! A, gotovo, što je puco je, ja mislim. Ajde. Ko je to, ubio sam ovog? Ne, nisam stigao, desno Bull prolazi, Impe. Samo pičite pravo, ajde! Jao, brate moj. Ne može. Ovaj će ultat, ovaj ulta, hypercharge-a! Odbranio sam. Jao, 4%, da sam malo bolje odbranio. Ovdje, moj Impe, ne mogu čudati malo, što ti sad odšao sam tamo? Jao, ljudi, moj, pazite ovo. 16 kilova, Impe 15 kilova, ovaj 14 kilova. Dobro smo odigrali. Znači, boraz, prejako smo odigrali. Mogu sam ja sada slušim da sam imao samo još, ma, 2 sekunde da sam imao. Pa gotovo, jao, ljudi, znači, moglo bi se uskoro i rank da padne, ali nema veze. Šta je? Drop, tam. Jel, brate, mogu ja dobiti nešto normalno. Šta si dobio? Red! Ništa, ljudi, vi lajkujte video ako želite da dobijete Legendary Star Drop, a ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, podsjetite Impetom kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!